Ćao, dragi žepslanci, moji, u ovom video klipu ćemo danas pričati o tome kako ti možeš uštediti pare i kako možeš sve više i više para uštediti. Kako sam ja uštedio pare, kako sam ove godine najviše para do sad uštedio, nego ikad prije, i kako nadam se i dalje ću moći uštediti te pare. Ako nisi pogledao video klip koji se zove Riješi probleme i zaradi pare, onda pogledaj prvo taj klip prije ovog klipa. To bi bilo najbolje jer onda ima ovaj klip još više smisla za tebe. I pogledaj onaj klip do kraja. Tu sam dobro objasnio kako ti možeš eto te probleme riješiti i više para zaraditi i šta je tu smisao toga. Okay? Ako nisi, kažem, pogledaj. Dole ću staviti link ili ovdje negdje vidjet ćeš uglavnom link. Počinjemo ovako. Prvo, ti trebaš svoju vrijednost povećati. Ja? Ne tvoju vrijednost kao osoba, nego tvoju vrijednost u ekonomskom smislu. Znači, ekonomska vrijednost u kapitalističkom sistemu je se pokazuje u tome kako ti možeš probleme riješiti u ovom kapitalističkom sistemu za kupca. Kako ti možeš za kupca probleme riješiti, koliko kupaca imaš kojima probleme rješavaš, i onda možeš dobiti sve više i više para. Uglavnom, to sam ja objasnio u tom drugom videoklipu. Prvo je, znači, bitno da ti tvoju vrijednost povećaš. Ne kao osoba, svaka osoba je isto vrijedna, svaka osoba na ovom svijetu je isto vrijedna što se tiče osobe, nego ekonomska vrijednost, o tome pričam. Ajmo ovdje napisati, znači, vrijednost, cilj je da ti svoju vrijednost povećaš, ok? Ekonomska vrijednost, ja, to treba sve biti veće i veće. To znači, trebaš se više i više specijalizirati u svom poslu, recimo, ili ako imaš jedan biznis, onda više i više ljudima pomoći sa svojim biznisom, više i više klijenata imati, više problema rješavati tim klijentima i tako dalje. Fokusirati se na to koji problem ti možeš riješiti i koje tebi znanje tu treba da taj problem još bolje rješavaš. I na početku kad kreneš, recimo ako kreneš sa svojim biznisom, tek si na početku i ja, možeš riješiti par ljudima probleme, onda je vrijednost relativno mala. Ali ako više i više kupaca imaš, više ljudi, klijenata, onda vrijednost tvoja sve se povećava. I sad je cilj u tom svemu, ako hoćeš stvarno uštediti pare, da imaš malo sigurnost za kasnije, ja, pogotovo ako imaš svoj biznis, treba nekako i staž, i kasnije, onda ako budeš stariji, onda od nečega hoćeš živjeti, ne znam gdje živjeti. Na cesti ili tako. Bitno je da, znači, imaš uštediš nekako pare, da investiraš svoje pare i da ti to donosi pare nazad kad budeš malo stariji. O tome se radi na dosta klipovima ovdje na ovom kanalu. Znači, probaj povećati svoju vrijednost sa svojim znanjem, sa svojim biznisom, više ljudima pomoći, više ljudima probleme riješiti i onda raste tvoja vrijednost automatično. Vidite. I ajmo sada mi reći, ti si jedan normalni radnik. Ti kreneš raditi u Njemačkoj, imaš, recimo, pomoćnik si nekako recimo, Altenpflege. Ona Altenpflege znači ti si njegovatelj u Njemačkoj. Jednostavni primjer, ti si njegovatelj u Njemačkoj, ti si krenuo kao pomoćnik i tvoja vrijednost je super jer treba ljudima to, znači vrijednost je dobra, ti rješavaš probleme, mogu bi malo više para zaraditi, ok, to jest istina u Njemačkoj, ali opet je ok plaćeno. Ja, nije sad to tako kako svi kažu, užas i tako dalje, ja znam kako je, jer imam, radim sa ovim klinikama i sa staračkim domovima i nije to tako loše što se tiče para. Je možda za taj posao, jer je dosta težak nekad, ali što se tiče jednostavno para, nije toliko loše plaće. Ok, druga tema, bitno je sad da razumiješ, imaš tu ti jednu vrijednost za firmu, ti donosiš firmi, rešavaš jedan problem i za taj problem ti, recimo, dobiješ
šta ja znam, ajmo reći 1800 eura, ok? Znači, pomoćnik si, krenuo si, 1800 eura bruto imaš i rješavaš te probleme. Sada, to je ovo što ti daje, recimo, ja, što ti daje jedan, ja mogu ovo malo zeleno da bude, ajmo, zeleno. Znači, to ti donosi pare. Ok? Sada imamo na drugoj strani trošak. Ok? Trošak. I šta je tebi potrebno? Trošak plus potreba, tako možemo reći. Ja? Recite mi ako to nije dobra riječ, jer ja ne znam perfekt naš jezik, to moram reći. Možda ste već čuli. Nema problema, hejteri će dalje hejtat, reći šta tu ti pričaš, ali hej, znam njemački bolje nek naš. Ovdje sam odrastao i šta ćemo, tako je. Uglavnom, trošak i potreba. Ok? Ti imaš svoj normalni trošak, recimo, tvoja potreba za živjet, kirija, jelo i tako dalje. To drži se vagu, to je recimo 1500 eura, ajmo reći. Ups. Ok? 1500 eura. Sada to možemo staviti dole, malo čak, vidiš kako to ja tijem crtam, cak, cak, i to je crveno, ok? Znači, na kraju dana imaš jedno 300 eura, 300 eura si u plusu, ok? To ti je plus. Ok, sad ti možeš ti 300 eura štediti. Dosta ljudi će uzeti ti 300 eura i reći, imam 300 eura, ajmo kupiti neku tašnicu, ajmo kupiti neku, šta ja znam, ako dva mjeseca štediš, možeš PlayStation 5 kupiti, ako malo još štediš, ako 10 mjeseci štediš, možeš kupiti Rolex neku i možeš pokazati ljudima, ej, pogledajte sat, ja nemam sat, nikakav, nije mi potrebno. I možeš tako trošiti te pare. To je jedna mogućnost. To ja neću kritizirati, jer može svak raditi sa parama što hoće. Vidiš. I sada, šta je sada u ovome fazon? Ti sad možeš te 300 eura štediti, ok? I možeš recimo nekad i investirati. Možeš investirati u dionice, možeš investirati u nekretnine nekad, imaš svoj kapital. To je malo pametnije. A možeš i trošiti te pare. Znači, trošak je potreba. Ostaje ono što si uštedio. Sada, ako hoćeš više i više para uštediti, ja, i to je to što sam ja ove godine uspio za sebe i što nisam dosta vremena uspio, je da ti svoju, pogotovo svoju vrijednost povećavaš, da kažeš, ja neću samo biti, recimo, samo biti pomoćnik, nego ću malo se podučavati, B2 ću napraviti u staračkom domu, onda ću biti neka fachkraft, ja? Priznanje ću uzeti, dobiti, i onda odjedan put ću ja umjesto 1800 eura zaraditi 2500, recimo. Okay? Znači, vrijednost je tvoja se povećala. Možeš i dalje onda učiti još bolje njemački, još dalje napredovati, još više učiti, i onda ćeš doći do vrijednosti jedne još veće, i onda ćeš recimo biti Heimleiter ili Pflegedienstleitung ili šta ja znam, neku drugu poziciju u firmi, znači tvoja vrijednost raste. Problem je u najvišim slučajima ovaj, da ljudi ovo povećavaju gore u trenutku, znači karijere, znači vrijednost im se povećava, oni sve više i više imaju vrijednost, više i više para zarađuju i onda neka dođu možda do 5000 eura, možda još više u poslu. Ali onda počnu ovdje dole, trošak i potreba. Prije si im samo 1500 eura trebalo, sad jedan put trebaju 4000 eura. Ili sad jedan put su kredite nabavili, kuću kupili, znači kuća, financiraju kuću, 1500 eura fiksno već mjesečno dolazi. Onda auto, možda dva auta ili tri auta. Onda trebaju svaki mjesec moraju ići na jelo, moraju svaki mjesec, misli da moraju svaki mjesec trošiti više i više para, onda dođu na 4700 eura i šta je na kraju?
opet samo 300 eura mogu uštediti. Znači 300 eura im ostaje da mogu investirati, 300 eura mogu uštediti nekad, možda kupiti neku nekretninu ili tako dalje. Znači, ta vrijednost, ako ta vrijednost bude veća, a tvoj trošak i tvoja potreba se isto povećava, onda nemaš od toga ništa. Cilj je, ako hoćeš stvarno slobodno živjeti jednog dana, ako hoćeš stvarno slobodno živjeti i imati jedan kapital da možeš investirati svoje pare, ja, investirati u nekretnine recimo ili dionice i da ti to vraća pare, onda je bitno da tvoj trošak i tvoja potreba ostane minimalna. Okay? Da to ostane kako najnužnije što ti treba, možda odeš u kino nekad tako dalje, okay, ali da radiš svaki dan na tome, da tvoja vrijednost raste, da tvoje znanje raste, da ti kao ekspert rasteš, kao karakter, ja, kao osoba. I da kroz tu vrijednost i te probleme što ti rješavaš oko sebe, više i više para zarađuješ, možda da kreneš eto biznes, da probleme za dosta ljudi rješavaš i ta vrijednost raste. A tvoj trošak, tvoja potreba je ista. Moj trošak i moja potreba je ista kao što je bila prije 2 godine. Tu se nije ništa promijenilo. Ja sam ove godine prošle više zarađivao, a isto sam potrošio para. Isto. Nije se ništa promijenilo. Znači, trošak, potreba je ista. Da, meni ne trebaju puno stvari. Ja sam pričao u drugom jednom videoklipu gdje sam pričao o minimalizmu. Minimalizam, ja. Šta je to za mene, možda ću isto dole link napraviti za taj minimalizam, pa tu klikni taj link ako te zanima. I znači, tu mi je ostala trošak potreba ista, vrijednost je rasla jer sam dosta kurzeva novi krenuo, dosta sam podučavao, čitao sam, ovoj godine sam jednu knjigu isto napisao, znači ta vrijednost je povećala se, a trošak isti. Znači, mogu više trenutno para investirati, mogu više trenutno para štediti i tako dalje. Eto, to sam ti u ovom video klipu tebi malo razjasniti. Nadam se da si ti na tom putu do slobode i svak mora slobodu za sebe definisati, ali u našem kapitalističkom sistemu imaš slobodu tek tada kada imaš jednu financijsku slobodu i ta sloboda je vrlo bitna. Isto da se dođe do utle. I ja s ovim kanalom nadam se da mogu pomoći da dođeš do utle. Eto, sve najbolje želim i dalje. Dragi moji ljudi, vidimo se i čujemo se u sljedećem videoklipu. Ćao!